Dobro večer, poštovani gledalci. Moje ime je Tina Milanović i vi gledate emisiju Komentar. Večeras ćemo govoriti o tome kako žive Slovaci u Srbiji sa posebnim osvrtom na Vojvodinu. Mi smo ovu temu započeli, ako se sjećate, kada je bila gošća narodna poslanica Libuška Lakatoš, a moj gost večeras je predsjednik stranke Slovaci napred, gospodin Pavel Surovi. Dobro večer, dobro mi došli. Hvala na pozivu i htio bih pozdraviti sve građane opštine Pazova. evo ja bih odmah na početku da nam kažete malo nešto više o vašoj stranci vi ste relativno mlada stranka da relativno mlada ali kako je to sve počelo da, da, da bi gledaoci znali pravu priču i kako, uh -huh. kako uh -huh. se kaže šta je priča Geneza, naše... da, da na, je šta je priča naše uh, stranke i kako je to nastalo znači uh, u slovačkoj zajednici mi imamo 15 godina te iste ljude koji predstavljaju slovake Uh -huh. koji, se, uh, koji su bili u jednoj političkoj ili u dve političke stranke i koji su radili više za sebe nego za neki javni interes. Znači, to je bio prvi problem koji smo mi nadišli. Uh -huh. Onda je to bila cenzura, jedna uh -huh. samovolja Slovaka uh, u demokratskoj stranci koji su odušljivali o svemu. Znači, koji su mislili da oni su slovačka zajednica, što nije tačno. I onda ti ljudi imali su po pet, šest, imaju i sada još sedam, osam funkcija. I oni akumulišu sve u jedan sistem i odlučuju o svemu. Znači, to je, bio, e, to je bilo, ta, kako da kažem, ta naša stvar. I još jedan veliki, e, veliki problem koji je bio, je bio strah. Strah od gospodjane Tomanove makanove e, Pre izbora za nacionalne savjete, samo da građani znaju kako smo se mi pojavili. Predsednik nacionalnog predsednik savjeta. predsjednik nacionalnog savjeta. E, izbori su bili u oktobru. 2014. godine i ja sam se vratio iz Slovačke, ovdje sam se oženio, našao ženu koja mi je rodila sina i koja me je privukla ovdje i onda sam za dva mjeseca probao da oformim listu. Okay. Te ljude nisam ni poznavao, ali okupila se jedna jako dobra ekipa, u toj ekipi je Ilibuška Lakatoš, Janko Havran, Miroslav Benka i Stare Pazove, Ana Huđanova. Zlatko Lenhard iz Beograda, iz Kovačica, Zlatko Šimak, znači... Ste zapravo iz, kisače, iz tako kisač, to je kisače, da kažemo, Novi Sad. Je, tako. Da, mi pripadamo opštini mm -hmm. uh, Novi, Novi Sad. Sad i okupili smo se za jednu ideju protiv, protiv tog straha, mm -hmm. jer ja sam pre, uh, išao da pregovaram sa novinarima, mm -hmm. sa uh, direktorima, direktorima škola, profesorima, sveštenicima i svi su se bojali. Svi su onako kako je, protiv tog sistema se ne može. Uh, ne, nećeš ništa promeniti. Zašto uopšte ulažiš u to stran, uh, energiju i pare? Ja kažem pa da se promeni nešto. Ne može se promeniti. Evo jedan primjer. Na svim listama za nacionalne savjete su mogli da budu sveštenici, a na našoj nisu mogli. Tri sveštenika se ponudilo da ide na našu listu i u pet minuta sam dobio od svih SMS da odustaju. Znači ja ne znam odakle je došlo. Znači svi su mogli imati i to je taj bio strah direktori pa ne znam da ću biti u sljedećem mandatu jer, o, znate kako, lokalne samouprave mm -hmm. mm, postavljaju mm -hmm. školske odbore, školske odbori, znači sve povezano. Znači, e, to je bilo stanje jednog status quo, svi umreženi. Ta mreža se gradila, gospodje Makanove, puno godina mm -hmm. i te demokratske stranke, Slovacije su najviše bili u demokratskoj... Ona 13 zem... godina na vlasti, znači te... nešto slično kao gospodin Pajtić. on je 13 godina i treći mandat predsjednica nacionalnog savjeta. Mm -hmm. I, kad sam se vratio iz Slovačke, skupio ove ljude da idemo u, u, u tu borbu i slogan nam bio za transparentno i pravedno trošenje novca jer do tada nisu građani Slovaci znali kako se troši novac sporeskih obaveznika. Znači, to je bilo nešto novo jer su oni skrivali, možda im je tako odgovaralo da ne moraju da se pravdaju i tu se okupila ta grupa građana Slovaciji znači, napred. Vaš Slovacije cilj je pred... negdje da građani znaju da. kuda da ne bio novac, za transparentno znači, i pravedno znači. delenje novca i onda smo imali u programu građenje Slovačkog centra, muzeja uh -huh. da, da totalno drugačije u kulturi postupamo, to ćemo pričati uh -huh. posle i tu smo dobili za dva mjeseca 30 procenata glasova Slovaka u Pazovi smo pobedili 50 procenata u Kisaču ja sam protiv 11 kandidata sam dobio 48, a to su bili protiv mene i direktor, kulturnog cen, direktorica kulturnog centra, predsjednik mesne zajednice, dva sveštenika, e, različiti ljudi koji su kandidovali i tu se pokazalo da slovačka zajednica stvarno želi promjene. Da, da postoji potreba. Za... Za, za promenama. kao i u državi, kao i u republici što se desilo, ali te promjene nisu se desile jer gospodja Makanova je uspjela da, da okupi sve i oni koji su je do tada kritizirali da okupi njenu listu gdje ima najviše demokrata, Ligu Social Slovaka Vojvodine koji su svi članovi LSV i Maticu Slovačko koja bi trebala da bude apolitička institucija, a na imala politike, da se svi udruže protiv, kako da kažem, građana koji su želeli da promene. Znači ona je treći mandat dobila zahvaljujući uzimanju svih tih ljudi da okupi. Nacionalni savjet ne bi trebalo da se deli po nekoj političkoj osnovi, ali politika je Ali je tu postoji jedna zanimljiva stvar, da ona je ona i na funkciji predsjednika pokrinjskog ona odbora demokratske stranke, sto, to zasko, gradini, ne znaju, predsjednik nacionalnog savjeta... Predsjednik koordinacije, poslanik u autonomnoj pokrajini i potpredsjednica uh, mm -hmm. Skupštine autonomne mm -hmm. pokrajine. I to su pet funkcije. Onda ima još tri stranačke oko... Uh, znači, to, to su pune funkcije i ne može jedna osoba da radi. Sad je ona izjavila meni u pokrajini traje to jedan dan ili dva dana odradi, pa onda ima mm -hmm ali danas ćemo pokazati da to nije tačno. E, nije sazvala, na primjer, sednicu savjeta osam meseci, što znači da e, ne bavi se pitanjima prim problemima slovakami kad vi navučete osam meseci, a, a savjet bi trebao da se sastaje svaki mjesec i svaki drugi mjesec da bi se rešili upravo problemi. I to je bio taj povod svega za promjenom, za promjenom svesti kod slovaka i za jednu no, novu, novu viziju slovaka i viziju kako treba da funkcioniše nacionalni savjet, da dođu nepokaljani ljudi, novi ljudi, mladi ljudi. E, mi smo imali na listi mlade, to nam je bio prioritet. Mi smo šteli čak da napravimo u nacionalnom savjetu odbor za mlade. Uh -huh. Da mladi ne odlaze jer mladi su prepusteni zakonu džungle. I oni sami lutaju, i, ali kad, na, kad oni, na, kako kažem, na, vide da neko ima pet, šest, sedam, osam funkcija, oni su demotivisani. Da. I onda jedna apatija, da, da jedna apatija. Prema, je. Ali sada, posle, kako da kažem, godinu i po, godinu dana, sve više mladih nam dolazi u stranku. Mm -hmm. Evo, izlazimo na izbore samostalno u Bačkom Petrovcu gdje imamo jako mladu ekipu ali imamo i iskusne ljude znači to je, to je spoj jedne mlade energije i iskusnih ljudi koji nisu bili u politici, koji žele da promene nešto opštini, onda izlazimo na izbore u svim drugim opštinama zajedno sa Srpskom naprednom strankom mhm. gdje imamo jako mlade kandidate i dobre kandidate i u Kovačici i u Lugu i u Šidu i u, i u Baču i u Zrenjaninu i u Kovačici znači svugde i to je jedna prilika da novi ljudi, pošteni ljudi, bez neke mrlje u biografiji dođu, dođu na pozicije da bi oni mogli onda da pomažu Slovacima što najviše. Počeli smo priču od na vaše stranke. Ja bih sad vas pitam kako je stanje u slovačkoj zajednici. Koji su tu ključni problemi i koliko članova ima sada zajednica? Zajednica ima oko 53.000 članova, 53.000 građana slova, koji su slovačke nacionalne pripadnosti i mi smo treća brojna zajednica na, posle Bošnjaka i Mađara, mi smo treća mm -hmm. zajednica u Vojvodini koja je po brojnosti. E, to što sam rekao to je bilo da smo imali političke elite koje već 13-15 godina su na funkcijama Betina su to bili članovi demokratske stranke, kao i gospodin Makanova je najistaknutiji član demokratske stranke. Onda direktor Hlazljudu je član demokratske stranke. E, predsjednik upravnog odbora Hlazljudu je demokratske stranke. Do sada je bio e, predsjednik opštin Miroslav Križan, koji je sada smenjen pre u oktobru i novembru je bio 15 godina na vlasti član Demokratske stranke, imamo Pavela Marčoka, u Petrovcu člana, znači Cijela politička elita Slovaka su bili članovi Demokratske stranke u koaliciji sa Ligom i ostalima, znači eh, Oni su zatvorili taj sistem Nisu htjeli da puste nikoga u taj sistem Znači, oni su taj sistem gradili dugo Kad imate S pozicije moći eh, akumulirali su sve funkcije Što više u, u sebe Da bi mogli da odlučuju o svemu Uh, u savjetu i najviše funkcija ima uh, demokratska stranka i Liga socijal Vojvodine, imaju i neke nestranačke ličnosti, ali to su, znači, to su neke i drugarske i ovako ne, neki ljudi koji su sa njima već dugogodinama. Uh, znači, cenzura, jako velika cenzura. Ne mi kad smo se pa pojavili, pričeti, mi kad smo se pojavili, znači, cenzurisanje da ja iznosim i meni je jako drago da ću danas moći ovdje da iznesem sve dokumente, jer kad sam otišao u Kovačicu gdje je bio direktor Jan Litavski član općinskog odbora Lige socijaldemokrata, nije pustio emisiju, jer sam iznao ove ugovore koje ću danas pokazati. Uh, novine, javni servis, javni servis isto moram da, da kritizujem javni servis, njima je bila poenta sa poslednje sednice, Šta je neko rekao mu u plenu kod dobacivanja, a ne to što se govorilo za govornicom. Razumete, tu je zamjena teze da uh, ili to imaju tako dogovoreno ili žele da ne Govaramo dođu ovi problemi u javnosti. Govorimo nacionalnog savjeta. građani saveta. ne mogu da čuju, Slovaci zapravo ne mogu da čuju šta se dešavalo. Danas kod vas mogu, juče su mogli u Kovačici mm -hmm. gde, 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 gde je novo, novo rukovodstvo televizije i mogu. I ja sam, meni je drago da ja mogu da poričam jer razumete, sve se može promijeniti. Dakle, to zapravo samo opština na vlasti. Ne, uređivačka politika ili... treba da bude, ne, ne, politika mm -hmm. treba da bude nezavisna, ali ako je problem nešto, razumete, ja ne znam zašto se plaša ako ja imam ugovore, ako imam sve argumentisovano, da ja govorim to u javnost, ali to znam, njima smeda, jer ovi ugovori, ovi podaci menjaju sve Slovaka, razumete, i tu pada ta gospođa Makanova i njena stranka, demokratska stranka, s ovim dokumentima odlazi u zaborav, jer ovo su, kako bi sam rekao, afere koje bi u normalnoj državi koštali, e, e, morali bi da da funkciju, i moralo bi da se promeni. Znači, to, to samo hoću da kažem. Znači, to su ti najviše problemi da, su, da je e, status quo. Znači, e, i sada je borba. Zaš, zašto oni sada ne žele da se to čuje? E, sve, sve te stvari na javnom servisu ne žele da čuju jer idu izbori. E, ovo totalno gađa, ovi ugovori gađaju predsjednicu koja će možda kandidirati na listi e, demokratske stranke pošto je najveći predstavnik. Ona je već e, treći mandat drži se, razumete, i to je to, jer kad ovo se iznese u javnost, ja ne moram više ništa da govorim. A on je još politika, znači, oni optužuju mene za politiku. Kakva politika? Ovo su samo argumentizovanje, iznosenja činjenice. Mi još ne vodimo politiku. Politika je totalno drugačija stvar. Ako vi na, na savjetu govorite istinu, i ona mora da prekine, gospodja Makanova, ano. kaže pauza, ano. I onda ja ostavila me samog za govornicom gdje sam rekao kako mi je nudila kancelariju kad sam bio sa sam njom. Ali se to tamo nigdje nije čulo. Vi kažete ovdje možete da kažete sve da. šta mislite ne, ne mislim, zato što mislim, je... Mislim da evo odbila je i TV duel na televiziji mm -hmm. Petrovac. Televizija Petrovac prenosi Objektivno, to je privatna televizija sa savjeta, mm -hmm. ljudi mogu da saznaju šta se dakle, dešava. Po pošto je čuje ipak. RTS, RTS, Slovačka redakcija ima 5 minuta, oni tako, evo kažem vam, sada na posljednjom njihovom prilogu nije bilo kako je trošen novac i na što se potrošilo, nego poenta je bilo šta je ko kome rekao u klupama ili, i mimo govornice, razumete. To, to hoću da kažem da se zamagljiva problem, a problem su kako se troši novac svih građana, jer kroz te njihove ugovore, kroz te njihove, kako bi sam rekao, to udruživanje mi saznajemo kako je to duboko u, ukorenjeno i kako je to jedan veliki sistem. Pokrinjska vlada nije brinula do sada mnogo o nacionalnim manjinama kojima su ustavom zagarantovana prava. Nismo znali ni gdje je odlazio novac. Zapravo, koliko ste vi dobijali novca? Koliko je nacionalni savjet uopšte dobijao novca iz Pokrajine? Ne, ovako najviše novca, da, da dovedem to na pravu meru, najviše novca ide iz Republike Srbije. Mm -hmm. Znači Republika Srbija daje najviše novca nacionalnim savjetima, daje i Pokrajina kao druga, davali su novac, ako ćemo pazovi konkretno sa lokala sa lokala najviše, da najviše novca sa lokala znači to hoću da nacionalni savez je malo zapostavio srem uh -huh. i najviše novca ide zahvaljujući uh -huh. lokalnoj samoupravi koju uh, političku odgovornost predvodi srpska napredna stranka a i to smeta da razumete i to smeta nekim ovdje u staroj pazovi da je na čelu predsjednik iz srpske napredne stranke koji najviše pomaže slovačkoj zajednici u opštini pazova i to što ste htjeli reći, znači onda lokalne samouprave. tome vi možete onda da kažete šta mislite Ne, pa pozvan sam pa mogu da kažem i to hoću da kažem da i lokalne samouprave isto daju novac u nacionalni da O primjer, mm -hmm. Novi Sad, mm -hmm. uh, Novi Sad gde je gradonačenik Miloš Vučević Uh, isto i Srpske napredne stranke, je dao novcu toj gospodi da preraspodeli. Znači, to je jedna, jedno pokazivanje da oni ne gledaju koja je, ko je politička, nego to je jedan veći razmer jedne kulture da lokalna samouprava i Novi Sad i Stara Pazova pomažu te stvari bez, bez obzira na na pripadnost. E kako se sada novci troše, ako sada ćete hteti da pitate, možemo da pređemo kako se... Naravno, ja bih voljela da vi to što ste nam donijeli pokažete, pošto da. ima jako zanimljivih ove, stvari, da tu kažem, nažalost, da... zanimljivih, da. a u stvari su tu, strašne. Da, strašne. Tu bih htio da kažem građanima koji prate te sednice Nacionalnog savjeta, da nekad mi moramo i malo glasnije da govorimo o problemima. Znate, kad vas ignorišu, mi, mi imamo 30% glasova u Nacionalnom savjetu Slovaka, mi nemamo ni potpredsjednika, nemamo ni, pre, ni u izvršnom odboru ljude, nemamo ni, ni predsjednika. Ne, to, to je izolacija nas koji želimo promjene, da bi se oni zadržali, ali to je, to je već krajni rezultat da oni e, osjećaju da smo mi jako jaki i da bismo radili bolje. I sad je bila i ambasadorica Slovačke republike na nacionalnom savjetu, kad je, jer njoj su plasirane bile dezinformacije. Kad je ona vidjela kako mi argumentovano pričamo kako pokazujemo na probleme, na anomalije, ona je ustala i rekla ovako, želim da dođem na sljedeći, ovako je poručila Makanovoj da želim da dođem na sljedeću sjednicu i s vama ću da porazgovaram. Jer oni, oni, idu na ambasadu da pričaju protiv mene što se ja borim za pravednost i sad je to i ambasador i sad je Slovačka republika shvatila da su to velike, kako bi sam rekao, problemi. Sad idemo redom. To su stvari ti sporni ugovori, je li tako je Imamo ugovore, gospozi, o, o, da imamo Makanova. ugovore, vidjet ćemo da sve, imamo i ugovore, imamo i račune i sve. To što je najvažnije što bi građani stare pazove trebalo da znaju i oni koji su podržavali gospođu Makanovu hmm. i oni koji ispisuju na internetu protiv mene i protiv Libuške Lakatošove da shvate zašto se mi borimo. Evo idemo redom. Ovo je ugovor o delu, o autorskom delu hmm. gdje Ana Tomanova Makanova, predsjednik nacionalnog savjeta, potpisuje ugovor sa Anom to Tomanovom makanova, -Makanova čuveni, tako, je sama da, sa sobom. Potpisuje. Sama sa sobom. Ona pravi e, dodatan ugovor. Ona se sada izgovorila o novine da bi zamaglila. Ja potpisujem kao svaki direktor sebi platu, ali ovo nema veze sa platom. Direktor mora da potpiše sve plate gde je i njegova. A, A ovo je dodatno? Ugovor? ugovor je na 30.000 dinara. Za šta? E, Da... Uh, u skladu da će obaviti osmišljanje programa obeležavanja de deset godišnjice u slovački nacion, Slovačkih uh, uh, u Bačko, slovački narodnih svečanosti u Bačkom Petrovcu. Mm -hmm. Što se nije ili jeste desilo i šta... De, da desilo se, nema veze da se desilo, mm -hmm. ali nigde u svetu direktor mm -hmm. neke ustanove da bi dodatno sebi nabacio pare ne pravi autorski ugovor, razumete, sam sa da, sobom, da, sam sa sobom da. Da, po, je da potpiše i ovdje i njen potpisi ovdje. Još samo hoću Te da kažem... Apsurljivano jedan apsurd, u, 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 u svetu za ovo ide ostavka. Znači, nije ovdje problem kao direktor kad potpisuje sve plate, nego vi, direktor, ovo je primjer kad bi direktor osnovne škole izmislio sebi neko, neki ugovor o delu i sam ga sa sobom još dodatom da bi dobio pare. I dobro, vi ste vjerovatno njoj rekli da znate za to da, da vi to mi, imate, prosto da ste oni su, vidjeli šta... Do ovog ugovora odgovor... nam je trebalo doći jednu godinu dana i oni su to možda greškom poslali sad se ona, ona je to... Na, mi smo se žalili Šabiću, i mi stalno pišemo žalbe zahvaljujući povereniku Šabiću mm -hmm. i pritisku udruženja i članova Nacionalnog savjeta smo došli do ovog, do ovog ugovora. I sada šta je pojenta još ovog, ovog ugovora. Ona je u pokreni, kako ste rekli i potpredsjednica mm, <greden> stranke. Ne, ne ne, ona je u pokreni potpredsjednica skupštine mm -hmm. i uh, potpredsjednica skupštine i još je i poslanik i da i dobija 175.000 dinara neto mjesečno na račun kao potpredsjednica, ima naknadu kao potpredsjednica i kao poslanik. I još je falilo ovih 30 dodatno da sama sebi. Tu, tu, tu je pojenta kako se osjećala ona moćno. Da je mogla još ovo da napravi. da li se prosto može reći da je ona neka vrsta produžene ruke demokratske stranke? Ona je, ona je član demokratske stranke. Najveći slovački član demokratske stranke. Da ne je o dakle, definitivno je da, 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 ruke u savjetu ona, ona, se ne može. Ona, je, ona ima funkciju u demokratskoj stranci, znači sve. I sada idemo dalje. Ovo je sa njom onda sa mužom Anatomanova Makanova uh, potpisuje ugovor sa svojim mužom Janom Makanom ovdje imamo na 20.000 ovdje imamo samo za šta, šta je uh, čemu je reč da, tu? autor se obazuje, znači verbalna komunikacija sa elementima dranskog aspitanja, ovdje je 65.000 bruto Znači, ok, ovakvih ugovora... Za one prošli ugovor rekla da je u redu. Šta je rekla za taj vezano za muža? E, da, da, ste... nj, da, njen muž može da radi to. Ok, ali ja vam hoću reći. Ona tako je rekla kao va, da muž je režiser ali imamo i druge režisere. Mm. Ali nije pojenta znači, u tome... Klasičan nepotizam. Da, da. U, u, agencija za korupciju i rečnik prema Anem što je izdao, govori se supružnicima, supružnicima, mm. da je najveća zloupotreba prema rečniku korupcije kad vi supružniku potpisujete ugovore ili zapošljavate supružnika ili nešto, ali ovaj primjer sama sa sobom to nema ni u rečniku korupcije. Znači, to je, ovo je europski primjer kako da se može. Znači, zbog ovog treba da da ostavku. Idemo dalje. sada ćemo doći do još zanimljivih stvari. evo, ovo ću pokazati. Na primjer, ovo kako je trošen novac svih nas Uh, porezkih obaveznika u nacionalnom savjetu. Mm -hmm. uh, Koliko za... je budžet nacionalnog savjeta? Ja Nekada je 32, neka 30 prednika, 38 miliona dinara. Onda se i slovačke dobijaju isto neki projekti uh, da vlada, projekti da vlada preko... Da, trebalo i muze, čini mi se. Da, iz... Slovaka... doći ćemo, da, ćemo da, da. do muzeja. Evo, samo kako se troši novac porezkih obaveznika, građana Srbije i Slovaka, u nacionalnom savjetu i da za ovo niko ne odgovara? Kupuje se ženska Halina Petra, ženska košula Sky Green, ide se u butik Status, u Delta Fashion, kupuju se tunike, kupuju se minđuše puderi, kupuju se kaiše, kupuju se kožene jakne, kupuju se majice, uh, kupuju se opet majice. I je da baš nema nikakvih problema čitako Ovo je ekskluziva, stvari. o ovom pričam uh, uh, prvi put ovo je ekskluziva mm -hmm. za javnost mm -hmm. i sada. Još, znači, ovo je trošeno za njenog mandata, 13 godina, sada treći mandat. I sada još jedna zanimljiva stvar. Gospodja Makanovi ide sa dva Petrovčanina u... To je putni nalog. Je putni pa? nalog. Ide u, u Bratislavu da se vidi s, s, u Dijasporu. Uh -huh. I šta se onda dešava? Uzmu oni ovdje pare. To je kao na put materijalno 100.070 dinara. I na kraju, putni nalog je samo za Bratislavu. Oni je ode u Beč beč, da li je to izlet, da popiju kafu i vodu za 26 eura, i to stave u račune nacionalnog savjeta kao pravdanje računa, onda ručaju, piju e, borovičku, e, pivo, i to sve na račun nas, poredskih obaveznika, znači, ovo je samo e, vrh ledenog brega, znači, ja mislim da je tamo jedna pandorina kutija, koja je, ovo su samo malo stvari, možete zamisliti šta je onda dalje, kad se to razbije, znači, to ja kad sam odneo ove stvari na ministarstvo lokalne samouprave, da im samo pokažem... Jeste imali neki oni, problem, obzirom da došli baš do ovako? Ne, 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 ne oni su, ne, ne, mi smo im pokazali ove, oni su bili zatečeni. Sada oni od nas traže da mi to spišemo i sve, mm -hmm. oni su bili zatečeni. Oni su rekli da nešto je za, nešto je za agenciju za korupciju, nešto je, nešto je, za krivično, nešto je šta spada za kontrolu kancelarije i to, to je jedno, ovako se novac građana ne može trošiti. Znači, ovo je nešto strašno. I to znači, se skriva. Sad se I sada da kažem... Zbog putuje. E, samo da kažem, zbog čega, zbog čega se ovo ne sme doći do javnosti? I zašto te tri stranke, lista Anetomanove, Makanove, lista L Lige Slovaka Vojvodine, koje su svi članovi LSV, i Matice Slovačke, na, koja bi trebala da bude apolitička, na koju su ušli političari na listu. I sada su se oni udružili. Znači, svi su se udružili protiv nas da bism, ne bismo iznosili ove, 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 stvari. Zapravo imate neki status opozicije tamo, stvari, oni, prave tu atmosferu, da, da oni da bi prave atmosferu i da, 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 prave atmosferu, ali oni dele. Oni dele Slovake, oni rade protiv Slovaka, a ovo je samo, ovo su samo dokumenti šta se ne sme raditi. Idemo mhm. još zanimljivim dokumentima, sada će biti još zanimljivim. Da postoji veći šok od ovo, ovo, ima, pokazali, Ima, ima da. veći šok. Ovo je najveći šok. Sponzor Jasna Potkonjak iz Bačkog Petrovca daje pare 300.000 dinara za kampanju Ane Tomanove Makanove za nacionalni savjet. Znači 300.000 potpise imamo, evo, to je njena drugarica. E, u toj aromi stoji njena slika na zidu Makan Makanove. Jasna potkonjak i Ana Tomanova Makanova. To je iz 2014. godine. 2014. godine pred izbore za nacionalni mm -hmm. savjet. Da. Sada šta se dešava? Ta ista jasna potkonjak ima udruženje aroma kome je Anatole je prebacio u tomu druženju. I jasna potkonjak ima muža koja ima restora, resta, restauraciju Aroma, gdje za 2015. godinu nacionalni savjet je sklopio ugovore da isplati 800.000 dinara na godišnjem nivou, a on je sponsor. Ovo je, kako se kaže, u svetu. Kli, uh, očici znači, klijentelje ili, je, ili je muž da, da, pozor ili u muža da, da ne, ide to nema ove... u svetu razumijete, za ovo se, ovo je klijentelizam i za ovo se daje ostavka, padaju vlade ako neki sponzor kog me vi vratite kako da kažem posao natrag uh, zbog ovoga je podnesena krivična prijava ovo je podneo čla, čitao sam na glas ljudu, našem slovačkom nedeljniku da je zbog ovog podnesena krivična prijava uh, Jan, uh, Jan Paul je podneo član izvršnog odbora i član nacionalnog savjeta da zbog ovog ugovora. Znači to su to je jedna velika zloupotreba, razumete to nema ni, ni na svetu. I ovako e, ja ne znam da li su se osjećali tako jako da će opet pobediti izbore da da svoju drugaricu, razumete. Da nije ovdje njena drugarica nikad ne bismo ni saznali, ali su da li su se osjećali, ne su se osjećali. Znači to to je ovako i onda šta je ovo, razumete? i zbog, o, zbog ovakvih stvari ona mora da, da demisiju i da odgovara i krivično i pravno e, dalje. očekujete da će ovaj, na kraju poslije izbora evo na, se naravno promijeni vlast Kad razbijemo pandorinu ne, kutiju i dođemo do svih vlasti d, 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 d. Da će svi odgovarati mo morat jer mi ćemo iznijeti sve ove dokumente u javnost da, da se napravi jedan javni dijalog i da se napravi crta da se zna sve što je rađeno. Idemo da i da, dalje da negdje nastupate sa srpskom naprednom strankom a negdje je logično zašto nam je bliska politika srpske napredne stranke upravo zbog njihove borbe naše korupcije u našem, u našem programu I te za da, da, u, u našem srame. programu prva stvar je da brinemo o mm, pravima slovaka i položaju slovaka a druga stvar nam je borba protiv korupcije za transparentnost svih e, e, slovačkih institucija i da se znak gdje pare idu i treća stvar nam je privreda znači tu su tri zato idemo jer imamo taj kako da kažem sličan program u nekim delovima i zbog toga smo i kolicini partneri to sam i tu, tu, tu bi još htio da kažem ne samo zbog toga znate plasira se u javnost da Srpska napredna stranka ne brine o manjinama. Do sada su demokratska stranka prisvajali Slovake, ali Slovaci nisu u vlasništvu demokratske stranke i to se pokazuje na svim izborima da u Kisaču Srpska napredna stranka je dobila 48%, u Janušiku se menja, u svim, u svim ostalim slovačkim selima i opštinama se menja svest i to hoću da kažem da jedan razlog da brinu o manjinama je da potpisuju koalicijni sporazum sa našom manjinskom slovačkom strankom, jedan veliki partner da je otvoren u ruku jednoj maloj manjinskoj stranci koja je, koja je sada nastala i pokazuje se da i vaša opština... Opet kažem da stara pazova, da, to je idealan primjer kakav je odnos slovačke pre prema manjinama da, i kako i funkcioniš to treba da, institucije. Da, slavaka, i to treba ovaj, da cene da. Slovaci da... Upravo predsjednik i Srpske napredne stranke brine najviše o nacionalnom pitanju i pomoći Slovacima u staroj pazovi. Još bi, Naravno, da nastavimo. Da, šta je da nastavimo. Da, da se Ovo je isto sam... jako važno. Ovo je ugovor između Anetomone Makanove predsjednice i Viljama Slavka, to je iz Pivnica predsjednik Slovačke vojvodjanske stranke, koja je uh -huh. lokalnog tipa. I oni potpisuju ugovor 2.9.2014. godine na 15.000 za izradu uh, pravnih akata. Još nisam, ja sam tražio te pravne akte, još mi nije poslato. Šta je zanimljivo na ovom ugovoru? Ovaj čovjek je bio u dogovoru da bude na osmom mjestu na našoj listi. Dan posle, ja sam pregovarao s njim, ja nisam znao ovo. Ovo sam uvidio tek kad sam ušao posle 25. novembra u nacionalni savjet i na sekretaricom stolu. Ja gledam i Slavka. Ja nisam, zna, nisam znao razloge zbog čega je on otišao, nije pristao da bude s nama na listi. Samo se povukao kao o, ovo. I ja posle tri mjeseca dođem i vidim ovo ja kažem hoću u fotokopiju. Makanova tamo nije bila. Ali vi niste dobili te. Ne, dobio sam ovu fotokopiju jer je uradila to, to, sekretarica, da... ali Makanova nije znala da sam dobio na ovo rekla. Uh -huh. A šta je pointa? Da tri mjeseca gospođa Makanova nije bila u Nacionalnom savjetu jer nije potpisan ovaj ugovor. Uh -huh. Znači 25. novembra kad sam ja tamo došao nije bio potpisan ugovor. Znači, tri mjeseca valjda nije bilo... To je to koliko, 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 puno ima funkcija da ne stiže da potpiše ugovor. A onda sam saznao da razlog njegovog ostupanja s naše liste je bio valjda ovaj ugovor. Znači, ovo je jako, kako bi sam rekao, jedan primjer i da nisam video taj ugovor ne bi ni saznao. E, to što hoću ta transparentnost, ovo su kao izveštaj Nacionalnog savjeta za 2011. godinu koji, koji smo dobili, ali nigde nema nigde nema ispisano kome su išli pare. Znači samo upitnici. Znači to je ta transparentnost da ne saznate, jer to što hoću da kažem, na listi 2010. godine, Ane Tomanove Makanove što ovdje imam, su bili različiti udruženja, što je nedopustivo da, da jedna je da udruženja idu na listu nekoga, evo, Skos Erdevik, Skos Djetvan Vojlovica, uh, Kis Kisač, institucije grada koje treba da budu apolitičke, oni, ona je prisvojila institucije, skus, uh, skus pivnica, skus šafarik, sve skus jednota, sama umetnička odruženja, evo, Janko Čeman, samo da nađemo da li ima i stara Pazova. Uh, znači Kako sve... Što rekli, među njima je dosta funkcionera demokratske stranke. Za uh, to... Da, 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 evo, evo, predsjednik opštine, demokratske stranke, mm -hmm. članovi demokratske stranke, čak i Liga je bila zajedno, onda su se odvojile, evo, su demokrate... Znači, svi ovi ljudi, kako bi sam rekao, e, i sva ta udruženja su bili na listi i onda ta udruženja dobijaju pare. Prioritetno sa njihove liste. Znači, ja, ja to nazivam prema rečniku Agencije za korupciju, stoji da kad vi dajete državni novac nekim udruženjima i onda njih stavite na, na listu, da je to kupovina uticaja. To ne sme da se dešava. Evo, mi kad smo išli na izbore, za nacionalni savjet ja nisam išao ni za jednim udruženjem da tražim podršku. Vada se podrška daje prema nekom programu. A i ove pare, oni kažu makano vam najdala. To nisu njene pare. To su državne pare. Bilo ko to građanima treba objasniti. To. Bilo ko, ko bi došao na njeno mesto bi morao da preraspodio... Problem je što će građani sada naravno morati da vraći taj novac. Pa, to, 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 to kažem, evo, lista udruženja i novinari i tako, evo direktor piše na glas ljudu, on na listi, znači to imate i spregu i medija i novinari, e, novinara i to je, to, to je, nedopustivo da ljudi koji su predsjednici udruženja, oni imaju pravo da kandiduju, ali onda znate, odlazite obzir, ako vi tražite podršku, evo ona da novac, ja sam pričao sa tim udruženjem, makano vam je pomogla, mi ne želimo, evo bio sam u Šidu, mi odemo u šit da poklonimo knjige, to hoću da kažem. Mi odemo u šit da poklonimo knjige i kad poklonimo knjige, problem, makanova, ko vam je dao ovlaštenje da idete? Pa ko treba da nam daje? Vada, pa mi smo članovi nacionalnog savjeta, sami možemo da idemo i to je naš, naše, naše pravo da idemo i naša obaveza da pomažemo jer smo se postali. Oni tako funkcionišu gdje se kaže. Znači, osam meseci nije bio sednica savjeta. Mi odemo da saznamo u ŠIT iz prve ruke kakvi su problemi u Erdeviku, Bingulju, problemi, problemi Slovaka i sada šta se dešava? Daju ta udruženja izjavu, kao posjetili naš članovi nacionalnog savjeta, za dve nedelje Makanova uzme uh, delegate i svi idu u ŠIT. Sa tablama pokazuju prava Slovaka i onda ta udruženja daju izjavu za medije da mi da smo išli tamo i pod strahom od Tomenove Makanove promijenili su i onda se kao udvoravaju Anitomorom i Makanovoj i nas napadnu. A kad smo mi bili prvi, što nije se gospodin Makanova setila? Ona je predsjednica valjda, ona treba da... I još jedna stvar, mi idemo našim sredstvima, uh, plaćamo naše gorivo, mi nemamo dnevnice kad idemo ovako, delimo naše knjige i sobstveni sredstva što smo pomogli, a oni kad ide... apsolutno nemate podršku savjet... Ne, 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 savjet nizučka. bi trebao da usliši naše želje šta treba da se radi. Mi imamo jedan koncept. Oni, oni nijedan predlog koji smo dali nisu usvojili. Mm -hmm. I to, to je pojenta... A zašto? Šta kažu na Ne, oni, se, oni dignu svi ruke, mani. oni, oni nas kao... Oni se ismevaju, oni, oni ne, ne akceptiraju neke naše... Uopšte nisu akceptirali jer Uh, oni gledaju kako digne ruku Anato Monomakanovi i svi tako glasaju Znači, uh, i oni, i svi ti ljudi su dobili Neke sredstva uh, i preko udruženja, I kao članovi na knjige Na recenziju, na izložbe i tako I onda se oni osjećaju vezani I valjda se boje i ako bi izašli protiv nje Da ona bi onda počela uh, tvrdo Da ide protiv njih I to, to je jedna stvar, evo samo da kažem Išli smo u luk. Miroslav Brna iz Kisača, moj potpredsjednik je Poklonio celu učionicu Znači stolove i stolice da se daju u lugu i onda to su stvari koje mi dajemo od svojih, on je platio e, kamion da doveze, mi smo platili gorivo da odemo tamo. Znači sve od naših sredstvava i sad smo pomogli jednoj porodici u Belo Blato, dali smo 17.000, imali su jednu nesreću. Znači vi to sve samo inicijativno e, Samo inicijativno i od, svoj, od naših dnevnica. Uh -huh. Oni uzimaju te dnevnice, a mi dajemo sve dnevnice e, jer nama nije pojenta dnevnica, nama je pojenta stanje i nova vizija Slovaka i nacionalnog savjeta kako treba da funkcioniše. Samo ćemo okay. ovdje pauzu pa ćemo da nastavimo da pogledamo reklam. Dobar večer, još jednom ako se Ruska, sa nama, pričamo o tome kako Slovaci žive u Srbiji sa posebnim osvrtom na Vojvodinu i ono što sam ja htjela ovako da konstatujem malo pre, vi ste prvi Slovacima pokazali te čudne, da kažem, ugovore ove koje gospođa Makanova da. sastavljala. Da to nosi, što sama da, sa sobom što to no, sa drugima. Da, da. To nosi i riziko i sada sam ja njima neprijatelj broj jedan. Uh -huh. Vodi se jako jedna prljava kampanja. Ja mogu da kažem, u izbornoj kampanji su mi lepili na kola letke, a ne tomanove makanove. Ovdje se lepo vidi, to je bila njena uh -huh, lista. Uh -huh. Kad sam počeo da iznosim uh, na petoj sednici, kad sam počeo da iznosim, neko mi je pucao možda iz vazdušne puške ili ne znam od čega, na prozor dečje sobe, e, pocepali su mi bilborde, e, znači to je, to je to riziko kad počnete da iznosite, da postajete opasni za, ne, za neko i ne znam ko je to uradio, mora, ne znam, e, i policija je to prijavljeno, čak sam imao i neke, neke SMS-ke, Uh, Ovo je isto. Da. Tada, da, uvek, uvek policiju ali, to da da, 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 dao sam i uvek policiju pozovem, znači SMS. Znači to je ta borba kad se borite za pravednost onda imate puno neprijatelja. Znači nedopustivo je da neko puca na, zbog toga što se borim za pravednost da neko puca na prozor dečje sobe moje gde imam sina od tri godine. I, e, zašto to u medije? Ta da, izašlo, da se... iza, ja sam to na policiju uh -huh. dali smo to uh, i nacionalni savjet uh -huh. i još na kraju je bilo tako da nacionalni savjet ponašao totalno ne, nekorektno i nije osudio napad na člana nacionalnog savjeta uh -huh. na, oni su mene optužili zašto sam ja izašao u medije da oni su Aha. trebali gospođa makanova je osudila moje, uh, da smo mi izašli u medije sa tim, a ne da osude čin, razumete, to je tako bilo prvo, tako sam se bedno osjećao da oni osuđuju da ja iznosim u javnost, a ne osuđuju čin koji mi se desio. Znači, druga stvar, šta ovo sve nosi, samo hoću, sad ću izneti još jedan dokument koji je zanimljiv star, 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 u opštini Stara Pazova, je šta radi gospođa Makanova sa svojim potpredsjednikom koji je rekao, to je Juraj Červena, koji je rekao Statut se porušava i, biće poru, i mi ćemo porušavati statut. Statut je glavni zakon u nacionalnom savjetu i mi tražimo opoziv tog predsjednika i oni se dopisuju uh, kada je sveštenik iz stare pazove tražio da se sredstva povećaju za njegov arhiv, koji, taj arhiv koji je svih Slovaka. Uh, ona je napisala tom predsjedniku kao traže se, on kaže i malo je para i previše je para a onda je ona napisala svi su radili besplatno, samo on je uzimao pare i četiri uzvučnika ono pod Znači, ona omalažava sveštenika evangelističke crkve sa ovom izjavom. Ja sam ovo odslikao, kako sam prolazio o čim su mi. Znači, ovo je jedna uvreda slovačkog sveštenika i za ovo isto treba da... Kakva je ona? kako ona razmišlja i kakva je ona gospodja predsjednica svih slovaka kad kaže ovo jednom svešteniku znači ovo je jedna velika uvredljiva stvar i za, i za ovo treba da da ostavku znači do ovoga smo isto došli i ovo bih htio da kažem građanima opštine stara pazova i slovacima da kazne anutomanu makanu za ovako ponašanje i da više da se svi distanciraju jer ovo je atak na jednog čovjeka i ovo je stvarno neprimereno jednoj predsjednici svih slovaka da se ovako izražava. I ja se nadam da posle ovih iznošenja svih stvari će Slovaci u Staroj Pazovi malo drugačije da, da shvataju, mm -hmm. ali još da kažem jednu važnu stvar su presude i ovo. Hoću da kažem, u Nacionalnom savjetu uvek je postao jedan ili dva čovjeka koji su bile kao opozicija i koji su se borili, koji nisu mogli da, da dođu do dokumenata. Kad su oni počeli da iznose ove ugovore u televiziji na RTV koje sam ja danas pokazao, ona je tužila jednog člana Nacionalnog savjeta, jedno udruženje. Zbog inošenja ovih dokumenata. Znači svako ko se suprostavio gospodin Ani Tomanovi Makanovi je dobio tužbu. Sad, to, oni su bili u prošlom mandatu, sada mogu ja da dobijem zbog ovoga. ali Ovo su dokumenti sve. Znači ovdje nema ništa. I onda je presuda bila suda, znači ona Da, da, ima da više. ona je sudila i člana jedno udruženje i presuda što sam čitao na internetu to udruženje je onda stavilo presudu, jedan pasus da Uh, se, se, odbija jer ona je javna ličnost i mora da podnese kritiku. Znači, ali vi kad pokazujete ugovore, niš, to su ugovori koje ona nama morala da da, razumete? To, to nisu ugovori, znači to su stvari uh, koje su oni uradili, vi su to argumentišete. A, ali, to, znam, to, je najveći taj problem. Da je ona produžena ruka gospodina Fajtića, tako kažem. Da li ste ne, vi ona je sa došli... nije produžena ruka. Ona, ona, je čist, ona, je članica demokratske stranke, ne može biti produžena. Da li o, ona ste je to... vi pitali gospodine Fajtića, da li ste pričali sa njim o tom jednom ponašanju? I ne, šta, ja, šta bi ja pričao, ne mogu ni da dođem, da ne, ne treba... Niste ni pokušavali tako da Oni, valjda znaju, ali sada, ako ne znaju, sada će odgledati video, imaju onu službu koja prati sve moje nastupe. Pa sada će saznati sve ove i ugovore i sve to znači ja mislim i oni bi se stidili za... kad bi vidjeli ovo i oni bi se jer ona je članica demokratske, ona je najveći funkcioner demokrata demokratske stranke u slovačkoj zajednici uh, i oni to moraju da znaju i oni ja, znači ja ona ja raz... ima apsolutnu autonomiju kada radi to što radi dakle, Ne oni su znate je... On, je ona je bila kao Uvijek je išla u Stadica pa onda u Pajtića. Oni su je stavljali na listu mm -hmm. i nacionalni savjet ona, i gospodin Pajtić i gospodin Tadić su izvali da imaju na listi članove nacionalnog savjeta. Mm -hmm. A nacionalni savjet, ona je bila kao predsjednica, nije mogla da ide jer ona je bila demokrata. To je me, čisto mešanje u politiku, razumete, kad predsjednik nacionalnog savjeta na listi. Znači, Ali to... da imamo množavanje funkcija. Konsantno. I umnožavanje funkcija da. i onda to nije znači, nas savjet, onda kad direktno ste vi član neke političke partije, vi... O, o, kako bi sam rekao, vi ima, imate autonomiju koju vam oni dozvole. Mhm. I onda, razumete, svi su i gospođu gospodin Makanovu shvatili tako da je u demokratskoj stranci i ona, on, ona to nije ni skrivala, ali ne možete se vi odeliti kad ste predsjednik. Ona kaže, ja sam ovdje predsjednica. Nisi. Ti si predsednica, i predsjednica i potpredsjednica Skupštine Autonome i poslanik demokratske stranke. Ne možeš ti doći na sednicu sada sam ovo, a kad idem po selima da, da, da rešavam probleme, onda svime, i ona je išla s Pajtićom i s Miroslavom. Slušajte, ovo je još najveća. Ona je sam, da, s gospodinom Miroslavom Vasinom on je otvarao sve slovačke festivale ove godine sa gospodinom Makanovom. Nije išao ministar za manjine ili za kulturu, ispo, sekretar iz Pokrajine, nego zašto baš podpredsednik Miroslav znači, to je Znači, cele godine otvarali Zlatu branu u pivnicama. Znači, to je jedno, e, kako bi sam rekao, treba da dođe ako je neki ministar za manjine ili sekretar za manjine u Pokrajinskoj vladi koji brine o manjinama. To, to vam logika kaže. A zašto podpredsednik? I oni svi kao delegacije i to, to je čisto agitiranje i mešanje, kako bi sam rekao, politike i političara u slovačke festivale koji bi trebali da budu apolitički, ne ne da se tamo i onda pričaju političari i da se kupe tako pojeni. Evo, kada već govorimo o festivalima, ne možemo se otkriti u kulture. Najviše je bilo u stvari malverzacija, tako kada je reč o raspodeli novca za uh, kulturu, i imamo, dakle, situaciju da je vlada Slovačke 200.000 eura dala, tako, za muzej Slovaka koji zapravo nikada nije sagrađen. Da, eto, to je dobro pitanje i to dobro što ste pitali, već bi zaboravio. Slovačka vlada je dala 200.000 eura donaciju da se izgradi muzej vojvođanskih Slovaka. Uh -huh. Gospodja Makanova ga je obećavala četiri godine da bi na kraju počeli da grade taj muzej u starom skladištu, da renoviraju to, i javio se vlasnik za restituciju. A iz opštine su bili neki e, pravnik rekao da je on znao o tome i oni su silom moćom htjeli da rade na, u skladištu Hmelov, sklada, se to zove u Petrovcu. Iako je bio pod restitucijom, oni se izgovaraju da nisu znali. I šta se dešava na kraju? Nenamenski se potroši novac koji je išao iz Ministarstva kulture. E, da, Slovačka republika je dala 200.000, a mm -hmm. e, bilo je da ministarstvo kulture daje osam ili deset miliona, nisam siguran, bola, da. da kao bude spolufinanciranje, izaberu lošu lokalitet, javi se restituent, pare se potroše na projekat, na... Uh, potrošili su na, uh, kao, da, da poprave temelje i sve to, i na kraju niko ne odgovara, muzej nemamo, i vrate se pare 200.000 u, eura u ovoj krizi, se vrati u Slovačku. Znači, to je za mene, i nema muzeja, i nema odgovornosti znači u ovoj krizi kad nema ni dinara kad, je, kad kultura se smanjuje oni vraćaju 200.000 hiljada eura jer nisu bili sposobni da izgrade jedan muzej taj muzej su mogli da naprave u staroj pazovi stara pazova prva bi dala odmah e, zemljište da se gradi oni su insistirali na tom starom objektu i tako se i, i, zbog, ova tre, zbog, o, i zbog toga treba da dobije da da ostavku Sada sam čitao na Glas ljudu portalu da je isto krivična prijava podneta protiv gospodje Makanove za nenemansko trošenje. To je stajalo isto na glas ljudu da je podneta za nenemansko trošenje i za taj muzej. Znači, a to su, tu hoću da kažem da ako mi dajemo loš signal Slovačkoj republici da nismo sposobni ovi ljudi, gospođa Makanova koja je 13 godina, ovo je treći mandat, da nije sposobna da uradi jedan projekat i da, se par, da pare se moraju vratiti, Znači, Slovačka, onda kako nas gleda Slovačka vlada, nas kao zajednicu, znači, i tu mi hoćemo da kažemo, kako da kažem, čega se uhvate, to ne ide dobro, razumete? Mi ne moramo ni da radimo kampanju, oni sami se, sve ove afere sami proizvedu i mi samo to samo da pratimo i odmah imamo na njih argumente da nešto loše rade. Znači, to, to je najveći propust, 200.000 eura da se vrati u Slovačku. Kultura, to još hoću kada kažem, kultura, oni najviše para kao u kulturu daju, to su ta udruženja kulturna i tako se kupuje taj uticaj i onda se ide na listu i to ja hoću da zabranim u kulturi svi samo razmišljaju o honorarima. Ko će koliko dobiti honorar, ne? šta ćemo uraditi, a ne da se nađu ljudi koji su u kulturi, koliko je moj honorar, kako da napišem scenariju, napišem ovo, znači, to je loš put za Slovake, jer ne ostavljamo ništa i unazad za nama. Nama treba restrukturalizacija objekta, znači, treba nam infrastruktura, građanje infrastrukture, da bi ljudi posle 4-8 godina vidjeli da je nešto urađeno. Ovo kad neko dobije honorar na knjigu, honorar da nešto uradi, da napiše, da snimi neko, to, to nama kao zajednici ok je to, ali to nama zajednici ne, ne daje dodatnu vrednost. Dodatnu vrijednost daje samo tim ljudima koji vide svoj interes, a ne javni interes svi, svih građana Slovaka koji je živo u Vojvodini. Evo, govorili smo o tome da su, nažalost, ugrožena sloboda govora i izražavanja. Ja sam vas pitala koji, dok su reklame, koje novine postoje ove, za Slovake, to je slovački nedeljnik, tako, koji je osnovao Nacionalni savjet. Ne, na, ovako, to je kao, ne, ne, ovako, stvari glasimo savjet. Ne, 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 50 godina ima tradiciju uh -huh. i mislim, mislim da i više. Mm uh -hmm. -huh. Ne, 75, nisam sada siguran, mislim da 75 godina. Da, slovački nedeljni glas ljudu. Uh, ima veliku tradiciju i sad je to prešlo da nacionalni savjet je osnivač toga. To je, to je, I sad uh, je to bukvalno kao njihovo glasilo. Da, i on je, i nacionalni savjet on je onda postavljao direktora i urednika, sad se to malo promijenilo da upravni odbor, ali upravni odbor bira opet nacionalni savjet. Znači, i gospođa Makanova je dostavila svog drugara iz političke stranke, demokratske stranke, direktora i, uh, i predsjednika upravnog odbora i svog potpredsjednika koji je u nadzornom odboru. Znači, to su ti ista sprega ljudi. To što ja hoću da kažem, uh, sloboda govora. Sad ću da vam kažem. Bio sam pozvat od Jana Litavskog, direktora, bivšeg direktora RTV Kovačica, da dođem, da gostujem i da prezentiram, posle, odmah posle kongresa naše stranke kad, kad smo, se osnovali. Ja dođem tamo, pre, pređem 120 km svoje gore u platini, sve, i on mi kaže ovako, možeš da pričaš, ali nemoj da napadaš gospodinu Makanovu i, i Miroslava Križana, ja ću imati probleme. I ja pokazao sam ove ugovore, sutra dan dobijem odgovor da neće biti emisija emitovana. I onda oni mene napadnu kao govor mržnje. Ja sam pokazao ugovor, nije bilo govora mržnje. I onda me kroz medije, znači, prave jednu prljavu kampanju kad se borite za pravednost, da vas, e, tako kao i na premijera sada udaraju, tako je, ovo je kampanja sada koja se radi, jedini program Lige socijale Vojvodina Slovaka iz Kovačice, Bača, Bača i Kisača, sam ja. Oni na postovima svaki drugi dan samo mene davaju. Znači oni meni prave reklamu i napadaju kao što neki napadaju premijera, tako i mene napadaju. Znači jedna prljava kampanja i taj rečnik koji oni spominju, to bi ne, bi ne bi, da je izgovaram ni te reči, to su uvredljive reči. To je jedna, kako bi sam rekao, jedna da, da vas toliko vređaju da to al prave reklamu. Znači svaki dan su opsednuti premijerom i, i sa mnom i sve to. I to hoću da kažem da taj direktor koji sada sve to radi protiv mene, on mi je zabranio to emisiju i onda se predsjednik opštine sam izdao da ga je kontaktirao direktor televizije, da on rekao da se pusti, pa nisu pustili i taj snimak je tek pušten sada kad se promenila vlaz u Kovačica i došao je novi urednik pa su pustili taj prilog da se stvarno vidi da li je tamo bilo to što. Ja sam i kontaktirao Nacionalni savi da traži. Onda oni donesu, nisu htjeli da daju snimak, zabranili su i to hoću da kažem, ta cenzura je takva da mi evo sad sam imao, dva puta sam dao za RTV, slovačku redakciju, e, pitanja e, za posljednjih dve jednom u Kisaču i drugo je sada bilo u Petrovcu. Oni me pitaju kako je saradnja, zašto vi ne učestujete? Ja tri, tri puta to isto odgovorim, oni to ne daju, nego puste tako snimak da oni su odbili iz, na trećoj sjednici ima zapisnik, ali nisu pročitali sve, da mi odbijamo zbog toga što nismo zastupljeni srazmjerno našim glasovima ja sam pisao onda sam demanti pa onda demantuali ali jako kratko i sada na posljednjoj sjednici isto uh, ista ta urednica iz kisača ana lačokova ili ne znam gdje živi uh, ona isto sada pointa je bilo ne ove kako su se trošile na suknje i sve te pare i na te stvari nego pojnta je bilo kojeg ko je kome dobacio znači tu je zamjena teze znači kad servis javni ne želi da kaže glasno troši se na novac ono što se ne sme. Kad bi oni pustili moju izjavu u celitosti, nikakav problem. Oni se izgovaraju na vreme. Ali nije pojenta ko što kome kaže ne za govornicom, nego u plenu, nego pojenta je gde ide novac, kako se vraća za muzej, ovakvi, ovakvi su, šta se govori o kome. Ovo je pojenta da se pokaže ali, da se pokaže šta je istina i da saznaju. Znači, sada je jaka velika kampanja, Diskreda, diskreditacije mene, da se prikažem u nekom drugom obliku i tako, samo, šta, samo, to što se borimo. I tu još jednu veliku stvar što bih htio ovdje u Pazovi da kažem da je kako ste rekli, Pazova je primjer gdje najviše novca da je lokalna samoprava, evangelističkoj crkvi, udruženjima i sve, da se stvara jedna atmosfera na internetu da ispisuju protiv Građani stare pazove proti narodne poslanice, libuške Lakatoš koja je bila naša načelnica, koja, je, koja se zalagala da pomogne svakome, koja je meni pomogla, kada je, koja je uslužna svima da priča sa njima i pomažu da se sada objavljuju komentari samo zato što je ona u Srpskoj naprednoj stranci, zato što smo mi sada u koaliciji i to ti Slovaci koji očekuju A, da će... Kako komentari na šta se žali? Ne vređaju stranku, pa pripadnost, pa... Da li postoji jedan argument koji je... Ne, nemaju je oni to argumenta. Samo to je samo na pretpostavkama. Ne, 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 ne. Imate argument kako napadaju premijera, tako i nas, razumete? Aha. I što smo sada znači, u koaliciji... po istom modelu. Ne, i to je jedno... Ovdje imaju još jedno jako, kako bi sam rekao, jako, što ne sme da se dešava da se stvara u ovim udruženjima i svugda to ima, to ne samo ovdje u Kisaču, da se napada lokalna samosprava, da se ljudi, kako bi sam rekao, puljkaju da Slovaci, Uh, idu protiv srpskog stanovništa i se, to jako i to znači da je veštačka atmosfera ne da, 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 tako na... veštačka i onda ide se na tu nacionalnu kartu što smeta i to je pogubno za Slovake u Staroj Pazovi i ja bi zamolio sve građane ovdje... Slovake opštine Stara Pazova da ne nasedaju na ovakve uh -huh. stvari uh -huh. uh, da poslije 25. Uh -huh. aprila jedino Srpska napredna stranka će znati da pomogne Slovacima uh -huh. i svi ovi koji je onako kako bi sam rekao prave tu atmosferu te nesloge tog, tog um, omalovažavanja da ne, ne nasedaju i da svi glasaju za našu narodnu poslanicu i za našu koaliciju ovdje jer jedino poslije 25. pet lokalna samouprava i pokrajina i republika gdje će vladati Srpska napredna stranka će moći da pomogne slovacima i ja sam i zato pitao na savjetu Dajte. gospodinu Makanovu, da li kad padne pokrajina, da li će onda nacionalni savjet da napada i pokrajinu. Da govori, ne, ne da napada, nego da govori protiv pokrajine, razumete? To su takve stvari koje nama kao celini ne odgovaraju, ali Slovaci su uvijek bili pametni narod, uvek su znali u situaciji da ocene šta je dobro, šta je loše i da idu uz, te, uz tu snagu koja im najviše može pomoći i doneti prosperitet. U, u ovom trenutku je to Srpska napredna stranka. Dakle, vi u Storoj Pazovi nastupate na izborima zajedno sa Srpskom naprednom strankom. Potpisali smo koaliciju sa da. Srpskom naprednom strankom. I što čekate ako kao... Znači, razvijek? ovo je još jedan argument da uh, Srpska napredna stranka brine o nacionalnim manjinama. Mm -hmm. Pošto mi kao mali partner smo u koaliciji, Slovaci pred, Slovaci napred naša stranka. Imamo kandidate, imamo Janka Havrana, Libušku Simendićovu, lešćanovu to su naši dva kandidata. O, tako je naš član Miroslav Benka uvaženi, znači to su ljudi koji stvarno mogu da nešto promene obrazovani, koji će se istinski baviti da pomažu Slovacima jer oni su u kontaktu stalno. Pa da primjer dobre prakse najbolje prakse, najbolje prakse ja sam rekao, da najbolje odnos Najbolje prakse lokalne samouprave prema. Sve institucije, Slovake još pomenem ovdje. To je lokalna samouprava na čelu čije je srpska napredna stranka to moram da kažem jer Đorđe Radinović, član Srpske napredne stranke i to je, to je jedan argument protiv njih što pričaju da ne brine. Brine, tako i u Novom Sadu, u kulturni centar gdje sam ja e, vede, direktor, isto daju 9 miliona. Daju nacionalnom savjetu, iako je predsjednica iz druge stranke, to je jedan primjer dobre saradnje i da stvarno sve ove teze koje hoće da plasiraju pred izbore, o pravima, o, da zavade Slovake i Srbe i opštini Stara Pazova, ne treba nasedati i treba ići uvek s tim najboljim igračom. Meni je čast da možemo da idemo s timom koji pobeđuje, sa timom koji će osvojiti ove izbore i da imamo Slovake koji su čisti, koji će zastupati interese Slovaka ovdje Is... u opštini Staroj na Samo u za kraj da vas pitam, šta ćete prvo uraditi ovako za Slovake ukoliko dođete na vlast zajedno s Srpskom strankom? Gde, ovdje, u opštini, pa evo da kažemo su, i opštini stara pazova a da kažemo uopšte u vojvodini prvo ćemo koli. početi da uh, sređujemo institucije koje su znači mm. treba institucije da pogledamo da pregledamo transparentnost I novca svi i ovi ugovori će biti provjereni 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 ne samo to i onda idemo obnovu, to, onda da. idemo u obnovu svih udruženja da se infrastruktura to nam je cilj da infrastrukturno pomognemo i da se vidi taj da se vidi taj period što je bilo pre i koliko se može uraditi sada. I naravno da se da smenimo gospođu Makanovu Tomanovu u Nacionalnom savjetu i da postavimo nove ljude i da trećina ide u Staru Pazovu, trećina u Kovačicu, trećina u Bečko-Petrovac i da stvarno ne bude više podela ispre, ispred regiona i to je još najvažnije što želimo da uredimo da iz Slovačke Republike dovedemo e, puno para da se počne e, investirati i u medije, da se prave lokalne radiostanice i da se počnu kupovati učbenike svim prvacima od prvog do četvrtog razreda da bi što više knjigama se pomoglo da roditelji ne moraju da plaćaju svoje knjige nego da to bude sve iz Slovačke republike i da što više djaka se upisuje u Slovački razred. I sve će biti transparentno kao što ste rekli to je negdje program vaše stranke da, slovacija Slovaci, a uopšte svi građani Srbije prosto znaju gde ide novac. Sigurno neće biti dakle, ovako da, da morate da se borite. šta se troši. Dva, dve godine se borimo preko povarenika da nam daju dokumente, to nećemo raditi. Zahvaljujući nama su objavljeni i audio, audio snimci sa nacionalnog savjeta i dodržat ćemo tako da svako ko pozove bilo kada nacionalni savjet mm -hmm. ko, ko je dobio pare da će biti obavešten. Ćete, o, o, da, to će, će biti i na, sajt, bit će i na sajtu tačno. Sve kako je ombudsmanka pokrajinska koja im sada zamera, mi ćemo samo dodržati sve što je ombudsmanka pokrajinska sada rekla, zamjenica ili ombudsmanka, ombudsmanka, sve ćemo to tako staviti da, da pokažemo da i ako dođe do promjena, da nismo tako kao oni, da se branimo svemu. Hvala vam puno što ste bili moj gost večeras. Želim vam puno uspeha u daljem vratu. Ja zahvorim što sam, mogu biti vaš gost i htio bih da pozdravim sve građane opštine Kovač, Stara Pazova i da glasaju za pobednike. Hvala vam puno što ste bili sa nama večeras. Vidimo se sljedećeg petka. Prijetno večer.